nije prošlo, ali čvrsto i tvrdo ste rekli ne, to je dobar put, bitno je proizvod prodati. Pa sad se pokazalo, najprosperitetnija europska regija, kad se gledaju relativni odnosi sa utrostručenom razmjenom među zemljama regije, gdje je Hrvatska bila bez konkurencije, Pijemon na tragu, što smo se smijeli, što smo era, jel? To je naša zasluga i dakle taj rast se dogodio u ovih 9 godina, to je neosporno. Činjenica da smo mi našim odlaskom iz Zagreba u Sarajevo, mimo tadašnje politike 96. godine, integrirali bosansko-hercegovačko tržište, čime smo doprinjeli naravno prije svema gospodarstvu Bosne i Hercegovine, ali i nama. Danas kad se uzmu ta dva tržišta, mi imamo preko 100.000 radnih mjesta koje direktno zavise od tih tržišta i pokazali smo da je to bio dobar put, dakle to nije sporno. Ono što je bilo sporno je i danas, nedostatak vlastite vizije. Pa vam je hrvatska desnica, uvjetno kazano, me optuživala za veleizdaju, je li, otprilike tako, ali ljevica nije bila puno slavnija u tome. Ljevica se uvukla u mišu rupu u strahu da se ne optuži za obnavljanje Jugoslavije. Tako da smo se mi našli zapravo doista u jednom procijepu sami, ali se pokazalo da smo bili u pravu. Kamo sreće da smo imali više snage, organiziranosti, pa da je i jedan hrvatski premijer, a pazite, ni jedan, izvadio putni nalog za Kazahstan, Turkmenistan, Azerbejdžan, Tadžikistan, dakle zemlje koje su vrlo egzotične vašim gledateljima, ali su to zemlje koje su u posljednjem desetljeću imale stope ekonomskog rasta preko 25% i koje su trebale hrvatsku robu. Ali to nama nije bilo interesantno. I tu našoj politici nije bilo interesantno. Jednostavno, dok vam dolazi tih 80 milijardi, neko ko bi govorio da treba ići tamo, je bio Dosadnjaković, bio neki koji komplicira ovaj ideal i sklad. Čak se govorilo, jedan mladi, vrlo ugledni ekonomist, perspektivni, jel, je govorio da on ne želi igrati u Goodyear ligi, da on hoće igrati u NBA ligi i tako dalje. Iako znate, svi iz te takozvane podnavnice NBA lige, dakle to zapadnog svijeta, tako desperatno traže svaki centimetar tržišta upravo tih zemalja gdje smo mi imali doista priliku. Nemate strah da ta pozitivna gospodarska suradnja, pogotovo kod onih koji imaju resentiment, govorim o međunarodnoj zajednici i nekim zemljama koje su poznate po tom resentimentu, da bi mogli to iskoristiti, evo sad se spominje Jugosfera kao nešto što je izgledno. Neće li na tim temeljima dobre gospodarske suradnje otvoriti se prostor da neko pokuša armirati neku, nećemo je zvati više Jugoslaviju, ali nešto tako. Jugoslaviju ne. Mislim da se crna rupa na europskom kontinentu neće dopustiti. Mislim, ne vidim čiji bi to interes bio u ovom trenutku. Ne vidim. Ja ga doista pokušavam ga vidjeti, ali ne vidim ga. Ja imam, ako mogu iskoristiti ovu priliku, pa dotaknuti se nečega što smatram da je neodvojivo od ekonomskih suradnji, a to je politička arhitektura ovog dijela Europe. Za nas je ključno pitanje, pitanje svih pitanja, da Bosna i Hercegovina ne zaostane na svom europskom putu iza nas. Jer nama šengenska granica između Hrvatske i Bosne i Hercegovine znači, bila bi gotovo fatalna za moj narod. Znate, moj narod ima privilegije, naš zajednički narod, ili ima dvije države i to mora biti iskoristiti kao vlastiti privilegije, a ne kao tragičnu sudbinu. Jer ako se dogodi Schengen između tih dviju zemalja, to će iseliti Hrvate iz Bosne i Hercegovine. Oni će po prirodi stvari logičke koje bi ja radio, da živim dole, svoje dijete poslao na školovanje i ono će ići tamo gdje mu je bolje, sigurnije, nas su zajednici europskih naroda. To je prva stvar. Druga stvar, Hrvatska gubi tržište koje njoj je prirodno tržište, zato što su Bosna i Hercegovina i Hrvatska ekonomski, jedinstveni ekonomski prostor, bez ikakvih političkih pretenzija. Dakle, goli zemljopis, da. Upravo tako. I nama je jedno trajno rješenje, održivo rješenje za Bosnu i Hercegovinu pravi izazov. I tu hrvatska politika mora imati aktivnu ulogu. Ne tutorsku politiku, ne agresivnu politiku, nego dobronamjernu politiku i pružiti ruku i Srbiji i tražiti od Srbije ruku prema nama da bismo zajedno tu pomogli da se u Bosni i Hercegovini dođe do rješenja. Ja sam bio vrlo eksplicitan kroz dva europska svjetla primjera, pokazao da je to moguće. Švicarska je bila sinonim najkrvavijih ratova na području Europe. Cijela Europa, tadašnja Europa se je ratovala na tom poligonu. I vjerski ratovi su se vodili i etnički ratovi. I bili su brutalni. Kad je došlo do dogovora i uspostave Švicarske konfederacije, počelo se stvara prostor stabilnosti koji je preživio i Bismarckov ulazak u Pariz, i Hitlerov ulazak u Pariz, i napoleonske ratove na njemačkim zemljama, i napoleonske ratove na italijanskim zemljama. Ali tamo svaki narod ima svoj kanton. Upravo to. I ja, a čak ništa, i predsjednik Mesić tvrdi da Hrvatima ne treba kanton. Ja sad govorim kao Radan Vidošević, kao neko ko pretendira biti treći predsjednik.
Hrvati moraju imati entitete u ovom smislu federalizacije, nego upravo konfederalni ugovor švicarski u kojem narod ima pravo na svoj teritorij, na svoj jezik, na sve ono što ga čini narodom. Što sad nažalost nema. I srpski, i bošnjački, i hrvatski narod. I naravno da ta neka prava ne moraju, ja sam rekao, nemojmo izmišljati toplu vodu, nego uzmimo švicarski konfederalni ugovor koji je osigurao čak i prava za male retoromanske, dakle male zajednice da sačuvaju svoj etnički prostor, da se mogu na njemu osjetiti suvereno, a da se naravno funkcije, krovne funkcije, kao što su vanjski poslovi, monetarna vlast, oružane snage, da ne nabrajam dalje, ostvaraju na konfederalnoj razini u kojoj svaki građanin osjeća tu svoju domovinu, Bosnu i Hercegovinu, kao svoju. I to je izazov za svih nas. Ako bi prije svega to probitak za narode u Bosni i Hercegovini. Vlastno, to je probitak za Srbiju, Crnu Goru i Hrvatsku. Jer ulazimo u prostor regionalne stabilnosti. Ja bih tu jako volio vidjeti u takvom procesu i Kosovo, pa u šire Makedoniju, Sloveniju. Uh-huh. I vi dobijate ono što je drugi uspješni europski primjer, to je Skandinavija. I Skandinavija je imala hegemonije. I Skandinavija je imala težnju za samostalnošću. I ono trena kad su uspjeli na miran način stvoriti čvrstu arhitekturu Skandinavije, taj prostor je zapravo osvojio mir i nakon toga je došlo u prosperitetu. I ta, dakle, dva primjera koja su neoborivi uspješni primjeri. Dakle, to nije neki moj san o nečemu, uh-huh. nego konkretan europski primjer je odgovori na ovo. I kao posljedica toga može biti samo daljni napredak i ekonomski prosperitet, jer tako stabiliziran prostor postaje interesantan za investicije iz svijeta u onom kontekstu o kojem sam pričao kad su nas posjećivali ključni ljudi svijeta gledajući Hrvatsku kao Mediteran Srednje Europe. Nemojte nikad zaboraviti da stabilno zaleđe jača i našu obalnu frontu, a mi držimo u ovom trenutku, to mnogi gledatelji vjerojatno i ne znaju, 7% Mediterana je u hrvatskim rukama, a 1% stanovništva. Na tome veliki je izazov na nama da to dobro iskoristimo, ali ne, zato treba jaka cjelovita Bosna i Hercegovina i Srbija kao strateški saveznik. Ali ovdje govorimo o samostalnim suverenim državama, kao što danas u Skandinaviji prepoznajemo nekoga od Danske, mm-hmm. Norveške, Švedske, Finske. Položaj Hrvata danas u BiH po vama je kakav? On je loš, on je frustrirajući za njih. S jedne strane je Hrvatska, većina ima hrvatske dokumente, putuju na zemstvu preko Hrvatske sa hrvatskom putovnicom. Djecu šalju vrlo često upravo na škole ovdje, čime se dodatno slabi pozicija hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ko je tome kriv? Međunarodna zajednica, Bošnjaci, Srbi? Ne. Opet nemojte reći niko, jer reći ja, interesi, nema krivca, nego postoje interesi. Svaki ima svoj legitimni interes, kao što hrvatski narod ima svoj interes i hrvatska država ima svoj interes. Ne treba se sramiti. Uh-huh. Ja sam rekao, Hrvatska hoće jaku Bosnu i Hercegovinu kao stabilnu partnera, nam treba jedinstveni ekonomski prostor i tu nema tajne. I nama je interes, i kad ne bi bilo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nama bi trebala takva prosperitetna Bosna i Hercegovina. Jel? Ali ovdje se radi o nečem drugom, da je Dayton u jednom trenutku bio prekid vatre. I on je odigrao silnu ulogu, on je po meni odigrao ključnu ulogu da ljudi ne ginu. Pazite, to nije mala stvar, da se ne nastavlja dalje razaranje, iseljavanje stanovništva i tako dalje. U krajnjoj liniji na krilima hrvatskih oružanih snaga, naravno, ne samo njih, i došlo, bio je moguć. Ali danas treba napraviti korak dalje, treba napraviti sustav koji je održiv i onda kad međunarodne snage tu ne budu. Ono što bih volio kazati, ako mi dopustite, što je za Bosnu i Hercegovinu ključno, osim ovog političkog dogovora kako bi ja, ne ja volio, nego kako mislim da je najbolje za tri naroda u Bosni i Hercegovini, potrebna su i tri bitna elementa. Prvo je međunarodna zajednica osigura financiranje izgradnje infrastrukture u Bosni i Hercegovini. Dakle, vi sami znate što za Hrvatsku znači izgradnja autocesta. To se mora dovoditi u Bosni i Hercegovini. I koridor 5C, i ova veza iz Banja Luke prema moru, i veza od Karlovca sredinom Bosne prema središnjoj Bosni. U željeznički sustav, to mora pomoći međunarodna zajednica, to je dug međunarodne zajednice prema toj zemlji. U krajnjoj liniji, to je izazov za Europu. Europa može kazati da ima jedan novi uspješni primjer kao što je imala Švicarsku, a da ne govorim da svjetske sile članice Vijeća sigurnosti mogu kazati da ovi ratovi koji se danas vode i koji prijete da se pretvore u civilizacijske sukobe, zapravo to nisu. Jer se može pokazati da tri konfesije, tri naroda mogu funkcionirati. Dakle, pardon, da samo dovršim. Mm-hmm. Dakle, druga stvar je pitanje financiranja onih kompanija, to izgleda vama ne bi, ali jako bitno, onih kompanija koje bi došle i investirali u Bosnu i Hercegovini, koristili je za svoju ekspanziju, što bi također jačalo Bosnu i Hercegovini. I treći element, koji je zapravo, gdje je Bosna i Hercegovina platila najveću cijenu, a doprinila najviše cijelom svijetu, a to je izvoz tehničke inteligencije. Bosna i Hercegovina je bila napredna industrijska zemlja, izvozno orijentirana do rata.
Unis, Energoinvest, Čajevec, da nabijam dalje, su bile ozbiljne, respektabilne kompanije s međunarodnim referencama. Taj inženjerski kadar danas radi u Siemensu, General Electricu, Electroluxu. To svijet mora vratiti Bosni i Hercegovini kroz obrazovni sustav upravo za tu tehničku inteligenciju. S te tri pretpostavke, ovim političkim rješenjem,